Sveti Leopold Bogdan Mandić. Sveti Leopold, krsnog imena Bogdan, unatoč nisku rastu, duhom je postao istinski div. Još kao dječarac svakog je dana išao na misu i pričest. Baš kao što je kasnije kao redovnik svakoga dana išao na osobnu ispovjed, a i sam je 10 i više sati dnevno ispovjedao, i tako punih 40 godina. Svoje je ispovjedničko djelo posvetio za jedinstvo istočne i zapadne crkve, jer je silno želio postati misionar među kršćanima koji su se odijelili od pape, ali nije to mogao zbog krhka zdravlja. No zato su k njemu u ispovjedaonicu u talijanskom gradu Padovi hrlili i obični nepismeni ljudi i vrhunski intelektualci, i mladi i starci. Svi su jednako željeli baš njega, skromna kapucina za ispovjednika, jer je bio obdaren darom mudrosti i pravoga savjeta, jednostavnošću, ljudskošću i ljubavlju, onom božanskom koja je lijek za smirenje duše. Jednom je Bogdan, dok je bio dječak, igrao s vršnjacima neku igru sa starim novcima kao žetonima. Kad je jedan od njegovih suigrača ostao bez jednog novčića, razljutio se i opsovao. A Bogdan, kad je to čuo, pozvao ga je na stranu, izvukao iz džepa sve svoje novčiće i rekao mu: "Sve ti ovo dajem ako mi obećaš da nećeš nikada više govoriti takve sramotne riječi." Već tada nije trpio grijeh, a drugi su mu bili važniji od njegova bogatstva. A osobna iskaznica svetog Leopolda Bogdana Mandića mogla bi izgledati ovako. Rođen je 12. svibnja 1866. u Herceg Novom, u Boki Kotorskoj, u zaljevu Hrvatskih Svetaca. Danas taj dio pripada Crnoj Gori, kao 12. dijete u obitelji. Njegovo zvanje je bilo franjevac kapucin i ispovjednik. Umro je 30. srpnja 1942. godine za vrijeme Drugog svjetskog rata u Padovi u Italiji, gdje i danas počiva njegovo tijelo. Bio je poseban po tome što je bio visok tek 135 cm, a na glasu je bio kao čudotvorac. Proglašen je blaženim 1976. po papi Pavlu VI, a svetim 1983. po papi Ivanu Pavlu II. Spomendan mu slavimo 12. svibnja.